Početak tajni je događaj za koji se treba pripremiti. Molitvom, postojom i krunicom. Događaj u svijetu otkrivaju nam kako u istinu jesmo sve bliži Božoj intervenciji da pročisti svijet. Znakovi da smo ušli u posljednja vremena otkrivaju se. Proročanstva se počinju ispunjavati. Što će se dogoditi u prvoj tajni Međugorja, svi se pitaju. Tajne se odnose na budućnost čovječanstva, crkve, Međugorja i osobno svjedoka. Dogodit će se sve na određeni dan, vrijeme i ne može se otkazati. Samo molitvom, postom možemo ublažiti, ali nikako ne otkazati. Prva i druga tajna biti će upozorenja, znakovi koji najavljuju događaje koji će dramatično utjecati na svjetsku povijest. Dok je treća tajna znak Djevice Marije na brdu ukazanja, iznad Međugorja. Biti će to znak za koji će svima biti jasan da nije nastao ljudskom rukom. Dok deveta i deseta tajna prilično strašne, ali sve će se znati kad se otkrije dan, mjesto i što će se dogoditi. A sve to će svijetu otkriti fra Petar Ljubičić, koji ima 76 godina. Logično je pretpostaviti prema njegovim godinama da je vrijeme za tajne vrlo blizu. A evo što sam fra Petar o tome kaže. Bliži se početak međugorskih tajni. Ne znamo kad će to biti, ali svakim danom sve smo bliže. Ono što sam započela u Fatimi, završit ću u Međugorju, rekla je Djevica Marija 1991. A Marija Pavlović Luneti, vidjelica iz Međugorja, pozvala je ljude da mole i poste kako bi pobjedili uz Gospinu pomoć Sotonu. Sotona pokušava ometati njezine planove mira i radosti. Živimo u stvarno ozbiljnim vremenima. Pretpostavljam da morate malo proživjeti da biste doista znali koliko se svijet mijenja, koliko se zastrašujuće brzo mijenja. Ali Bog je izabrao baš tebe da živiš u ovom vremenu sa svrhom. Da budemo ovdje, da se ne bojimo, da budemo pobjednici, da budemo ljudi koje Bog može koristiti da promijeni živote drugih ljudi. Jer svijet očajnički treba Krista. Činjenica je da je danas sve u krizi. Razmišljajući o otkrivenju tajni, neka nam bude na pameti vrijeme ozbiljno. Budimo spremni. Vrijeme je tako kratko i treba učiniti sve da spasim dušu. Djevica nas poziva na mir, na obraćenje, pokoru. Upozorava svijet koji je u velikim problemima i pruža nam ruku. Ako su katastrofe neizmježne, Gospa nas potiče da ih barem pokušamo ublažiti. A u svoj veliki plan spašavanja čovječanstva uvrstila je upravo Međugorje. Svakom od vidioca dodijelila je poseban zadatak i povjerila im tajne. Onima kojima se više ne pojavljuje svakodnevno, povjerila je svih 10 tajni, a ostalima 9. Djevica Marija nam snažno preporučuje da se rano obratimo, da ne čekamo znak, jer tada, prema riječima Djevice Marije, moglo bi biti prekasno.